Hvala. Prvo pitanje za uvaženog gospodina gradonačelnika. Svjedoci smo da je pred nekoliko godina na križanju ulice Bernardina Frankopana i Petra Preradovića je nekada bila stara uglovna kuća nekadašnjeg ogulinskog poduzetnika trgovca Hačka, niknula lijepa zgrada Katnica koju je izgradio gospodin Josip Klemenčić, odnosno njegovo poduzeće konfekcija Klemenčić iz kamenja kod Ostrava. S obzirom na razne priče i glasine koje zadnje vrijeme se više slušam, molim vas, gospodine gradonačelniče, da nam svima ovdje, ali i auditoriju ispred radio aparata koji nas slušaju, pružite odgovor na neka pitanja. Ako možete, usmeno, ako ne, pismeno. Da li je istina da je zemljišno-knjižni vlasnik zemljišta na kojem je izgrađena navedena zgrada bio gradovod? Da li je zemljište prodano investitoru zgrade i pod kojim uvjetima, a ako nije, onda molim odgovor na pitanje pod kojim uvjetima, odnosno uz kakve ugovore došlo do izgradnje navedene zgrade. Kakav je trenutno vlasnički status zgrade i u kojem dijelu je grad Ogulin suvlasnik iste? Koji su konačni efekti, odnosno korist za grad Ogulin od cijelog tog projekta? Kako to da se kao investitor pojavio baš Josip Klemenčić, odnosno konfekcija Klemenčić, i kakve to veze ima sa bivšim županom Karlovačke županije Josipom Jakovčićem, koji je zanimljivo nekako u to vrijeme, iako nije ispunjavao uvjete protiv kojega se znači vodio kazneni postupak, postavljen za direktora naše poduzetničke zone. Drugo pitanje. Nedavno je završena rekonstrukcija županijske ceste Ogulin Zagorje na dionici kroz Kučan selo, kroz Kučaniće pa do Sabljaka. U sklopu toga svjedoci smo da je temeljito obnovljen i izgrađen dio ceste koji vodi sa navedene županijske ceste u pravcu Salopek sela mimo postrojenja brane hidroelektrane Gorjak. Pozdravljam svaki metar novouređenih cesta i ulica, ali u ovom konkretnijom slučaju to privlači pozornost i izaziva podsmijeh oni koji su to vidjeli. Zanima me kakvog ranga je ta cesta koja je izgrađena, tko je bio investitor poduzetih radova i koliko je to koštalo, te da li je bilo potrebno graditi onoliko širokolnik i nogostup s obzirom na intenzitet prometa tom cestom. Hvala. I možete odlučiti svoja dva pitanja, će gradonačelnik ili neko drugi dati odgovor. Gospodin Vjesiće, prva dva koje ste postavili, da će se odgovor. Ne znam na koji ćete podsmijehnuti. Izvinjavam se, Vjesić, unapred reagiram nekada, možda čak i emotivno, ali čude me neke stvari i prvo pitanje, ali da ćemo pismeno jer nema nikakvih tajni, nema nikakvih zabrinutosti građana, a pogotovo građana koji se gospodinu Bokoviću obraćaju, a ne u grad i gradsku upravu i institucijama koje su nadležne za rješavanje onih problema koji se smatraju da postoje problemi. Ja mislim, otkuda je to pitanje sad odjednom došlo, mi smo taj objekat Hačka je bio i na gradskom poglavarstvu i na vijeću, prezentiran je ugovor, uvođen je u vlasništvo i cijeli čuda da ne spominjem, ali malu glavu imam da bi sve držao u glavi i na to pitanje će i sad povezivanje sa Jakovčićem, pa bivšim županom, sadašnjim županom, to je stvarno ovako interesantno su pitanja, ali da ne bi ja grešku napravio, izazvao još veću sumnju građana i oni koji su zabrinuti, evo ga, stručne službe grada će do svu dokumentaciju, status objekta, zgrade, očito je da bi bilo zgodnije i ljepše da je ostalo bivše Hačko, pa da bude kao spomenik kulture za građanima, oni koji vode u brigu, zašto, ko je, kako i na koji način, ali dobro. To je tako. Ogulin, Zagorje, cesta. Za podsmijeh ovog projekta. Prometnica koja je frekventa, ajmo reći kucavica grada Ogulina. Projekat koji je toliko zahtjevan. Projekat koji ćemo realizirati ove godine. Do dana grada ja očekujem da će se riješiti i asfaltirati onaj dio do grobu. Evo ga, vidite da smo isprojektirali, osigurali sredstva za izgradnju, rješavanje križanja, koji će se rješiti kao rob. Radovi su u tijeku, sigurno da je i dio prometnice prema Sabljacima rješavan iz opravdanih razloga. Rješava, gospodine gradonačelniče, što god
ja vama danas kažem, vi to tako shvaćate preosobno, ono, da li da ja uzmem stvari, pokupim, da odem odavde, da ne postoji, da ne dolazim više, na koji način da, ovaj, što god pitam, što god kažem, vi to odmah smatrate napadom, rušenjem države, gospodine grada. Čemu je problem? Jeste zadovoljni sa odgovorom? Pa da ostavite pismeno. Dobro. Imam pravo pitanje. Hvala lijepo. Što god hoću. Ali mogu ja samo ne bih želio polemizirati. Gradonačelnik ovdje nije u osobi Nikole Mamića. Gradonačelnik je institucija i grad. I ja govorim u ime grada i građana grada Ogulina, gospodine. A vi govorite u osobno ime i govorite oni šta su vam rekli, ako su vam rekli. Pa morate to razlučiti. I ja, evo ga, još jednom, ne znam po koliko puta. Ja kad govorim, onda govorim temperament. Da li iz razloga što sam takav ili živim 24 sata sa svojim gradom, razumijem? I nemojte misliti da se ja odmah ljutim. Ja se ne ljutim, ja samo govorim, malo glasnije i emotivnije. Ništa drugo. Hvala gradonačelniku, a ja ću samo kratko, obzirom da sam predsjednik mjesnog odbora i stanovnik tog mjesnog odbora i da je moj kolega vijećnik tamo, mislim da on i ja se veselimo svakog napretku na području mjesnog odbora, a naročito kad grad kroz svoje planove investira i podiže razinu